Nama civilima često se članovi Gorske službe spašavanja čine kao nad ljudi. Što je sve potrebno da postaneš član HGSS-a? Postati član GSS-a bih mogao reći da je i jednostavno i nije jednostavno. Ova teza od nad ljudima možda je predimenzionirana, ali svakako ono što obilježava sve nas u GSS-u je jedan veliki osjećaj pripadnosti obitelji GSS-a. Jednom kad čovjek postane GSS-ovac, ne mora biti najsposobniji na svijetu, ali mora biti timski igrač. I u tom timu mi uvijek nastojimo stvoriti zvijezdani tim, a ne tim pun zvijezdi. Tako da puno radimo na sebi i rekao bih da svi koji uđu moraju biti spremni odreći barem u početku prve 3-4 godine dosta vremena za obuku, za upoznavanje, pa i da tu vide je li to za njih ili nije i tu donijeti neke odluke po pitanju svojeg slobodnog vremena, da tako kažem. Jer mi svi koji smo u GSS-u to doživljavamo kao stil života. A opet da to ne zvuči previše patetično, zaista puno obaveza imamo na uštrb privatnog života i obiteljskih obaveza. I to je nešto što bi voljeli promijeniti kroz izmjene propisa koji reguliraju radnopravni položaj pripadnika ne samo GSS-a nego i drugih žurnih službi koje funkcioniraju ne samo profesionalno već i na volonterskoj bazi. Vi ste svi volonteri, ili tako? Mi većina jesmo volonteri, imamo i zaposlenih profesionalaca koji se uglavnom bave administracijom, ali evo jedan životan primjer vam je gdje mi otprilike 2-3 godine provedemo školujući se. Međutim, to naše školovanje koje radimo za GSS, ali ne samo i za GSS, nego kao društvo, kao GSS, kao jedna dodana vrijednost, mi za svo to vrijeme moramo uzeti godišnji odmor. To znači da ja osobno ili netko od naših pripadnika i pripadnica mora to vrijeme provesti obučavajući se za spašavanje u ime Republike Hrvatske, a s druge strane godišnji odmor ne provede sa svojom obitelji. Tako da tu ima određenih apsurda, pravnih apsurda koje treba u narednom razdoblju riješiti kako bi sustav bio održiv, a usudio bih se reći da je to najodrživije, najisplativije i najpragmatičnije rješenje, jer GSS kao takav, kao jedna dodana vrijednost civilnom društvu je zaista jeftin u konačnici, a puno toga možemo i ova zemlja će jedino na takav način ostati u top 3 najsigurnije zemlje u Europi.